Došli smo u Jadro odabrat malo biljnog materijala za vrt. Radimo neke radove u vrtu, tako da otprilike ćemo pokazati što smo odabrali. Aha. I sad ćemo s ovim strojem prozračiti travnjak. Znači, sad kad bi ja to znala prepoznat, bilo bi super. Ovako, ne znam nikakve nazive, tako da ne pitajte mi nazive, ali ovaj predivni cvijet, to ćemo staviti vjerovatno na jedno ili dva mjesta u vrtu. Nekakva četka cvijeta, australijski, to sam zapamtila. Onda ćemo staviti ovo cvijeće, ponovo, ne znam naziv, ali je predivno, nekoliko ovih. Stavit ćemo ove travke, pampas, malo ćemo staviti. Stavit ćemo malo ovih nižih travki. Isto ne znam kako se zovu, ali lijepo izgledaju. Onda ćemo staviti, jedan od glavnih dijelova što smo odabrali je ova dalmatinska brnistra. Kada je ovaj predivan žuti cvijet i bude ovako lijepi grm, to ćemo isto staviti u veliki dio vrta. Onda smo odabrali smo ove već imamo, tako da to nismo ovaj put. Već sam sve pozaboravljala, gospođa nam je sve pokazala, a ja sam zaboravila. Ovo mi se svidjelo kao stablo. Kako se ono zove, raste uz more, zaboravila sam. ja i biljke smo tri pojma, ali to možda, ako uspijemo naći mjesto za to u vrtu, možda to uzmemo. Uzet ćemo definitivno jednu ružu penjačicu ili bougainville penjači, da nam se penje. Malo ovih ruža koje će se širiti po podu, dakle ne penjačica kao što su ove, nego ove da se šire. I bilo je još nešto sa bijelim cvijetom, ali sam ja to već negdje izgubila. Aha, vratit ćemo se. Je tu, da vidimo. Evo ovdje. Odabrali smo ove male grmiće koji ne cvjetaju, ali daju ovu predivnu boju, crvenkastu. I ovi, ponovo ne znam naziv, ovi koji daju bijeli cvijet, grmići. Tako da će vjerovatno i to biti na jednom dijelu vrta. Znači, sada trenutno renoviramo, odnosno dodajemo biljni materijal na nekih stotinjak kvadratnih metara vrta. Želimo taj dio vrta pretvoriti baš ono u predivnu cvjetnu džunglu. Da imamo puno cvijeća, jer u vrtu imamo sad trenutno veliki, veliki travnjak, neke voćke i par stabala, ali baš mi nedostaje cvijeća, cvjetnog materijala, tako da smo danas došli odabrati nešto što će tom vrtu dati malo boja. Aha, odabrali smo još jedan leptirov cvijet, kao već jedan što već imamo, i nekoliko oleandara ćemo uz rubove staviti. Evo ovako, pokazat ću vam oleandre. Znači, evo ovako, ove oleandre, oni su daju predivan cvijet. Njih ćemo staviti negdje uz rubove, da nam ne pokvare pogled. Lavande već imamo, ali par lavandi ćemo ponovno nadodati jer velika je površina. I jedna osoba ovdje iz Jadra će nam pomoći da to sve ukomponiramo i onda će nam to, nadam se, jako brzo sve staviti u vrt. Jedva čekam, baš se veselim. Aha. I sad ćemo s ovim strojem prozračiti travnjak. Thank you.
on radi rupe u zemlji i izbacuje ovu suhu travu koju ćemo poslije skupiti sa grabljama. Tako smo nastavili sa sanacijom čitavog travnjaka. Imamo nekih vjerojatno 400 kvadrata površine koja je pokrivena travnjakom, tako da tu ima stvarno dosta posla. A ovako kad sezona krene, odnosno kad uđe proljeće, travnjak je potrebno prozračiti, nahraniti i sve ostalo. Tako da vjerojatno ste ovo već vidjeli u jednom od prethodnih videa. To je bio dan kada je muž sve to radio, prošao je čitav travnjak i obnovio ga. I znači, nakon što je trava pokošena, prozračena s onim strojem što ste vidjeli, onda je pograbljena, pa smo bacili sjeme, hranu i otrov za mrave. Dobro se zalijeva sa ovim sustavom za navodnjavanje koje imamo. Znači, to je dole u travi i onda to izađe i zalijeva. Sad je ručno upaljeno, ali inače podešeno na dva puta dnevno, rano ujutro i kasno navečer. Bar tako je kad je ljeto i kad je ono skroz najveća vrućina, a ovako još u jesen malo manje. A ovako sad treba često zalijevati, obzirom da je sjeme bačeno, sjeme treba biti vlažno cijelo vrijeme dok ne proklija, tako da sad ovako zalijevamo. It's 9 in the morning and so hot already. Yeah, that's why you do it in April/May, not June. Yeah. Moramo maknuti ovaj korov uz ogradu gdje nam raste jasmin, ali toga ima jako puno. Jan vam želi nešto pokazat, kako on kao ninja se bori sa štapovima. Aha. Aha, nemoj blizu mame. I još nešto, je li to sve? Nije. Što još ima? Aha. Idemo se igrati. Neću ti dirat štapove, Jan. To su tvoji ninja štapovi, ha? Idemo se igrati. Vidi, imamo i gljive. Imamo i gljive u travnjaku. I naš predivni leptirov cvijet koji je skoro pa u punom cvatu, još kad sve ovo ostalo procvate, to je najdivniji grmić ikada, ako mene pitate. Predivan. Neko je napravio tu neki brodić. Brodić? Brodić, da. A ćeš ti biti gusar? Da. Da, bravo. Ćemo ići vidjeti šta tata radi. Ćemo pomoć tati? Da. Yeah, let's do it. Ajde, 1, 2. Uiii. 1, 2. Uiii. Bravo, hoćo, kom. Amo vidi što tata radi. Amo vidit. Jan vozi svoju biciklu. Bela će vozi svoju biciklu. A Emi i tata vade korov. A napravi društvo tati i Emi. A Emi, ti si izvukla jedan skroz sama? Da! Da, ćeš mi pokazat? Da vidim vam. Wow, s korijenom. Bravo, ajdemo ovdje još. Karo. I tu baci, tako je. Aha. Vidi koliko je tata izvukao. Yes! Bravo, Emi. Ti ćeš svom tati pomagat u vrtlarenju, jel tako? This is how you do it, huh? Maha, you can help me, Dad. A šta ti radiš? Češljaš travu? Da. Travi je narasla kosa, pa ćeš je malo počešljati. Da, bravo. O,
Eto, polako. Ja, lijepo cvijećem. Lijepe hortenzije. Sad su lijepe. A ljeti ih ne smijemo zaboraviti. Puno, puno još daliva da nam ne... Da nam nastave biti lijepe. Aha, roza. Ne smijemo to ubrat, ne? Nećemo to sad brat, neka nam tu lijepo bude. I bijela. Svakakve. Aha. Bravo, Emi, bravo. Predivna, vidi, ta je na nje najljepša za sada. Aha. Ona želi to vidjeti. I tu imamo šipak. Da, šipak. Ana, pa nemoj da ide sunce u lice, ljubavi. Što? Vidiš kako joj ide sunce. Moramo je okrenuti ovako. Ovako. Ovako je okreni da joj ne ide sunce. Što bijelo? Što bijelo? Bijeli cvijet, vidiš. Imamo bijeli, imamo rozi. Ej, braća te vozi. Ajde, vozi Seku, ajde. Mama, pomakni. I tako dok se mi igramo, tata radi. Okej. Pomakni se. Da se mama pomakne. Ajde. Počešljaj travu, dobro. Jel ti se sviđa naše cvijeće, Bela? To je... Lijepo cvijeće. Da. Da pa nemoj ga brat. Da. Je li lijepo miriši to cvijeće? Da. Da? Veliko! Veliko, da. Ne, ne ga uništit. A, to je lijepi cvijet. Ćemo ga čuvat. Da. Tu će nam i pčelice doći. Da. I leptirići. Da. Da. Lijepi, veliki leptirići. Ana uči pit vodu. Amo, Ana. Aha. Dobro. Šao. Ću ti pomoć malo? Evo, pomoć ću ti. Izvoli. Ćao, bravo. Ajde, malo sama. Bravo. Bravo. Si jedna. I ove male nogice. Ti palo. Ajde, opet ćemo. Evo, evo, evo. Oh my gosh. What the heck is that? Vidi se koliko dugo smo zanemarili ovaj dio vrta. Kad iščupaš nešto što je skoro već od tebe. Yep, there you go. A šta si ti napravio? Šta si radio, priznaj? Stani i priznaj. Bila je osa, onda sam trčao, ali sve se mi se voda prolila na mene. A koja voda? Koju? Od pištolja. Voda od pištolja se prolila na tebe. A ja znam da ti malo, ja znam da ti sad malo lažeš, ali dobro. Hvala Bogu, pa je skoro ljeto. I dok muž nastavlja vani sa radovima u vrtu, ja sam se bacila na kuhanje i pripremu hrane. Opet radim ovaj umak od rajčica sa bit će tikvice i patlidžani koji se peku. Znači one lazanje, nešto ćemo baciti na roštilj. Cure se vani igraju, ja ih odavde nadgledam. Izvode gluposti. To mi je super što imam ove velike prozore u kuhinji pa mogu nadgledat sve što se vani događa dok kuham. I tako, onda ćemo imati ručak i popodne ćemo opet nastaviti s radovima u vrtu jer opasno se bliži ljeto. Već jutros kad smo krenili s radovima u vrtu oko 9 sati je već bilo prevruće. Rekla sam mužu morat ćemo se početi dizati u 5 sati kako bi radili, kako bi sređivali vrt. Ali ok, prije nego što ono skroz dođe ljeto moramo sve riješiti. I očekujemo još da nam... I očekujemo još da koji tjedan da nam dođe jedna firma postaviti neka nova stabla, neke nove biljke. Tako da tome se jako, jako, jako radujemo i tek kad sve to bude gotovo dobit ćete... Napravit ćemo puni full garden tour. Sad trenutno ste vidjeli dijelove svega i svačega.
ali niste vidjeli baš sve. I ono, imam recimo tako san, iako o tome ništa ne znam, da za koju godinu, kad su sve bebe malo veće, napravim i povrtnjak. Apsolutno ništa o tome ne znam, moram priznat da se toga malo i užasavam, ali stvarno bih voljela imati svoje povrće, svoje rajčice, krastavce, tikvice, tikve, jagode, sve, voljela bih imati svoje, bar ono, onoliko malo, bar da ne moramo, ono, da bar imamo nešto što smo sami uzgojili. Ali moram priznat, malo me toga strah, trenutno uopće nemam vremena za to i bojim se kad bi se bacilo taj posao da bi sve propalo i onda mi to baš i ne bi bilo drago. Ali za koju godinu hoću, obećam sama sebi. Ove takozvane lazanje koje vidite da pripremam od tikvica i patlidžana, to ste mogli vidjeti u mom videu sa zdravim receptima. Pa stavit ću vam tu link ako niste pogledali, svakako pogledajte. Radila sam nekih 7 recepata zdravih, možda vam se svidi. A sad smo u dijelu vrta gdje imamo... gdje imamo maline, među ostalim, i ogromni korov. I puno lavande sa puno pčelica koje bruje zuje. Ajme, kako bruje zuje, vidite ih. Kad sve ovo zamiriši, ajme, kako je to super. Aha. I tu negdje nam se skriva jedna velika zmija. Tell us about the snake. Huh? Tell us about the snake. Oh, over there it was. Yeah. Like this thick, I would say. How long? I couldn't see, it was already escaping, but this was quite a big one. Yeah, nice. Not. Oh my god. Okay, next time we should not allow it to grow that big, I guess. Jesus. Do you have that tool that you can stick into the ground? To loosen it up? Yeah, shall I bring it for you? Yeah, sure. Okay. Take a deep breath. Mislim da mu ovo ipak treba. Nah, I think this will help you. And since you're already up there, you could pick some of those berries. What the heck? Oh my god, wait, I can't see it, put it lower. Oh my god. Stvarno smo bili zapustili vrt zadnju ovu zimu i proljeće. Tako da to naraste kad zapustite vrt. Eto što se dogodi. Oh my god. Opa. Gdje su te predivne voćkice? Cure se probude ujutro, izlete vani i beru. Aha, spremno za danas, za ples. Now, continue. I'm cooking lunch. Hej cure, se igrate sa štapovima? Da. Okej. Ja, Ana nam spava. Neka spava još malo dok ja dovršim ručak. Šta ćemo sad? Sad ćemo to.